Slikar i likovni pedagog Hugo Konrad von Hetzendorf umro je siromašan 28. veljače 1869. i gotovo pao u zaborav, osim u gradu svojeg djelovanja, Osijeku. Smatra se jednim od najvažnijih osječkih pejzažista. Akvareli, crteži, ulje na platnu na kojima prikazuje seljake, vojnike, gradine, šume, danas svjedoče o njegovu postojanju, inače bi se utopio u osječkoj prolaznosti i nezamjećenosti. Rođen je u Dardi, kamo se obitelj zbog nekih neprilika doselila iz Brna u Moravskoj. Ocu, katastarskom crtaču, ponuđeno je mjesto učitelja crtanja u Osječkoj crtačkoj školi. Tako se obitelj preselila u Osijek, a mali je Hugo vjerojatno počeo pokazivati zanimanje za slikanje. O slikarskom školovanju Huga von Hetzendorfa malo se zna. Prve poduke, pretpostavlja se, dobiva od oca. U školi mu je neko vrijeme bio pomoćnik, a zatim je otišao na školovanje u Beč. Najvjerojatnije u privatni atelje nekog tamošnjeg slikara, kojemu je preporučio i odlazak na ishodište u Italiju. Potom se vratio u Osijek jer mu je otac bio na samrti. I dok je vjerojatno razmišljao što dalje, ponuđeno mu je mjesto učitelja crtanja. Odlučio je ostati. Od tada njegova izbivanja iz Osijeka bit će nagla, ali kratka, po okolici, bližoj i daljoj. Uvijek se vraćao s mnogo skica i crteža. Umjetnički nemir tjera ga van u prirodu, u lutanje zemljom, te da prkosi društvenim normama. Sugrađani su ga zato smatrali čudakom, no učenici su ga voljeli. Hugo von Hetzendorf bio je ne samo umjetnik, nego i vrstan, predan pedagog. Isprava je, osim u školi, crtanje podučavao i privatno u kućama imućnih građana i aristokrata, a pred kraj života otvorio je vlastitu školu. Cijelu seriju crteža prodao je na gospodarskoj izložbi u Zagrebu 1864. Došao je na dobar glas, pa je radio za mnoge bogate slavonske obitelji. Njegov najpoznatiji učenik, Izidor Kršnjavi, dao mu je veliki kompliment. Od svih škola koje je prošao i umjetnika koje je upoznao, nije našao boljeg učitelja od Huga Konrada von Hetzendorfa.